fotografiraju štetu, fotografiraju grupe, zapisuju, očekujete li nekakvu kaznu? Ovako ću reći, dakle, evo, trebalo je 7 godina mandata da se Andrej Plenković zainteresira za kvalitetu i stanje državne imovine. Pa evo, ja bi ga pozvala da kad se već napokon zainteresirao za državnu imovinu i njezino uništavanje, da možda krenemo od najveće imovine koja je uništena u periodu njegovog mandata. Pa recimo da se pozabavi INOM koju je predao na upravljanje Mađarima, a radi se o našoj državnoj imovini. Ili primjerice HEP-om, ili primjerice Petrokemijom Kutina, ili primjerice Rafinerijom Sisak, ili primjerice Uljanikom kojeg drži gotovo 2 mjeseca u blokadi, ili primjerice Brodarskim institutom kojeg je također uništio. Pa ajmo malo razgovarati o zaista ozbiljnim štetama koje se broje u milijardama eura, ne kuna, na državnoj imovini. I ajmo razgovarati o tome šta je točno sa premijerom krivo, koji pored svega ovog što sam pobrojala i sve te uništene državne imovine, se poziva na pitanje stanja klupa u Saboru. Šta sa njim nije u redu? Ja bih rekla zaista mnogo toga.